draga braćo i sestre, da bi došli onda svima ovaj naš današnji sastanak. Počet ćemo sa jednom lijepom pjesmom i pomolit ću se ja na početku. Pjesma ima naslov Želiš li čvrstu vjeru? Zato jesmo ovdje, zato što želimo, jel tako, ja vjerujem da svi želimo čvrstu vjeru. Evo vidjet ćemo tekst pjesme i na ekranima. Naš email, želiš li čvrstu vjeru? I nakon te pjesme ćemo se onda pomoliti. Želiš li čvrstu vjeru i mir imati, moliš se za to iskreno, znaj da ne može on blagosloviti te, dok na oltar ne predaš sve. Jesi li sve na oltaru predao ti, vlada li duh Boži u tebi, ti ćeš blagoslov mir obilno imati, kada na oltar sve predaš ti. Želiš li ići u njegovoj svjetlosti, smiren i zadovoljan ti? Moraš njegovu volju izdržavati i na oltar mu sve predati. Jesi li sve na oltaru predao ti, vlada li duh Boži u tebi, ti ćeš blagoslov mir obilno imati, kada na oltar sve predaš ti. Ne, mi ne možemo dobiti nikada blagoslov što Bog za nas ima. Sve dok u nama on neće zavladati i na oltar sve predati. Jesi li sve na oltaru predao ti, vlada li duh Boži u tebi, ti ćeš blagoslov mir obilno imati, kada na oltar sve predaš ti. Tko će opisati sreću i radosu, ljubav Božju što čeka nas tu? Sjedinjeni sa njim ćemo uživati, kad na oltar sve predamo mi. Jesi mi sve na oltaru predao ti, vlada li duh Boži u tebi, ti ćeš blagoslov mir obilno imati, kada na oltar sve predaš ti. Evo sada ćemo se pomoliti. Gospodine Bože, svedržitelju, Bože naš i Oče vječni Jehova, Aba, Tebi se sada obraćamo i dolazimo pred Tvoje veličanstveno prijestolje, da Te molimo za Tvoj blagoslov ovoga sastanka koji je sada pred nama, da naša iskrena želja je, Oče, da Ti sve predamo na oltar, da ništa ne ostavimo u sebi, da u potpunosti pripadnemo Tebi, jer ćemo tek tada živjeti život u svojoj njegovoj punini, jer ćemo tek tada upoznati pravi smisao života i jer ćemo tek tada imati Tvoj blagoslov.
i mir, i radost, i pravo zadovoljstvo u životu. Nek mi molimo te misli koje ćemo sada razmatrati na ovom sastanku koji je pred nama, nam pomogle u tome, ne samo da stavimo sve na tvoj oltar, nego i da zadržimo sve na njemu, sve do zadnjeg izdaha. Molimo te, Oče Sveto, u Kristovo ime. Amen. Amen. Evo, mi ćemo onda nastaviti dalje, jel? Sa našim proučavanjem. Inače, mi proučavamo još uvijek 12. studiju iz prvog sveska, jel? Studija Svetog pisma. Objašnjenje slikovnog prikaza vijekova. Znači, došli smo do stranice 241. Prvi odlomak. Možda sam evo par natuknica da kažemo o onome o čemu smo do sada govorili. Samo da se podsjetimo. Evo. U ovoj 12. studiji. Dakle, vidjeli smo da Božji plan je podijeljen na doba. Jel? Evo, samo jedno pitanje. Na primjer, na koliko doba je podijeljen drugi svijet, sadašnji zli svijet, sadašnje uređenje, na koliko doba je podijeljeno? Brat Jadranko. Ja mislim na dva doba, evanđelsko i milenijsko. I u stvari treće koje bi trebalo doći, vijekovi koji dolaze, ili? Evo, pogledajmo kartu, mislim da vidite, slobodno možete pogledati. U stvari ne jedno doba. Sad da li je baš tako? Jedna je, mislim, ono pod B je epoha, to je ili uređenje, ili poredak. Sadašnji zli svijet, kosmos, uređenje. Na koliko doba je podijeljeno? Da li vidite, sestra Eva? Pa je evanđelsko doba koje prelaze u milenijsko doba. Dobro, mi smo u evanđelskom dobu. Koje je doba bilo prije evanđelskog doba? To je židovsko doba bilo. A koje je doba bilo prije židovskog doba? To je bilo prva epoha. Da li je bila prva epoha? Patrijarhalna doba. Onda na koliko doba je podijeljen sadašnji zli svijet? Na tri doba. Tako je. Na tri doba. Ja sam razumio pitanje sad. Da je pa na sad. Ovo, tako sam i ja shvatila. Sad. Izli svijet. Ja. Sad, 2020. Aha. Da. Dobro, evo, to smo sada onda vidjeli. Onda ta tri svijeta. Vidimo žetve. Tri svijeta, naravno, tri svijeta, točno. Znači, Božji plan je podijeljen na tri svijeta, jel? Svakako, to ste isto dobro rekli. Jel? Onda, govorili smo o žetvama. Koliko žetvi u biti će biti ili je bilo, u stvari sve zajedno? Brat Jadranko. Pa vidimo, dvije žetve su. Znači, iz židovskog u evanđelsko doba i sada iz našeg doba evanđelsko doba u milenijsko doba. Isto se žetva odvija. Jel? Znači, dvije žetve za sad. Jel? Ali, bit će i treća žetva. Šta mislite, kad će biti treća žetva? Kada prođe 1000 godina. Tako je. O tome ćemo nešto danas spomenuti. Jel? Onda smo isto vidjeli ove nivoe. Jel? R pa N. To su dakle ti nivoji, razni nivoji na kojima se čovječanstvo znači nalazi. I vjernici, i nevjernici, i tako dalje. Onda smo isto se bili malo više usredotočili na isto našeg gospodina Isusa Krista, jel? Na nivo na kojem je on bio i kako je završio i gdje je završio, onda isto njegovi sljedbenici. Jel? I prošli smo puta, ako se sjećate, govorili o tri klase u nominalnoj crkvi. Znači, to su tri klase N, M i P. Evo, tako je, tri klase. I dakle, imamo odvajanje Q, zapravo i oni ispod nivoa N. Dakle, to spada, to je lažno. To su licemjeri, evo, zapravo. Iako je veliki dio i na P
ima oni koji nisu zapravo samo su imitacija ili kukolj, jel? Ali oni su, da kažemo, ajde, tri klase u nominalnoj crkvi i onda vidite ovdje osinjeni dio S raspada se, znači odvajanje u žetvi i tako dalje, jel? Malo sada se je izišlo iz bandova, jel? Veliko mnoštvo će tek izići, jel? To je ta klasa iz velike nevolje, jel? Pomazana klasa proslavljena, jel? Kukolj će biti spaljen, ovoga, svijet blagoslovljen, jel? Kroz taj ostatak milenijskog doba i na taj slavni ishod. Sad ćemo govoriti više o tome, jel? Ovoga, znači, 241. stranica, prvi odlomak ovoga. Pa evo, može nam Jadranko ovaj prvi odlomak pročitati slobodno. Vrijeme nevolje koje će utjecati na svijet bit će nakon što Babilon padne i počne se raspadati. To će biti obaranje cjelokupnog ljudskog društva i vladavina. Pripremajući svijet za vladavinu pravednosti tijekom vremena nevolje, prirodni će Izrael sa slovom E malom, koji je bio odbačen dok ne uđe puni broj ljudi iz nacija biti vraćen u božansku naklonost. A evanđelska će crkva ili duhovni Izrael biti upotpunjena i proslavljena. Tijekom milenijskog doba Izrael će biti glavna nacija na zemlji, na čelu svih koje se nalaze na nivou zemaljskih bića, a koji će svi biti dovedeni postepeno do jedinstva i sklada. Uh-huh. Hvala ti. Jadranko, imamo sada pitanje ovako koje glasi: kada će vrijeme nevolje pogoditi svijet i što će biti iskustva tjelesnog Izraela tijekom tog razdoblja? Sestra Eva? Pa to će biti nakon toga što Babilon bude pao i počne se raspadati. I to će biti obaranje celokupnog ljudskog društva i vladavine koja je pripremajući svijet za vladanje pravednosti i u tom vremenu, tijekom vremena nevolje, prirodni Izrael to nisu simbolični opravdani koji je bio odbačen, on je bio odbačen dok ne uđe u puni broj ljudi, nacija, braće u božansku naklonost, u nivo P, nivo simboličnog opravdanja. Jesam dobro rekla? Da, oni su... Duhovni Izrael bit će upotpunjen u potpunosti i bit će proslavljen tijekom milenijskog doba. Točno. Evo, to može jedna... ako smo mogli pogledati kartu, znači ovako, praktički prema karti, jel, broj 7 označava u stvari 1874. godinu, kada se naš gospodin vratio na zemlju, u atmosferu zemlje, i kada su započela vremena obnove, odnosno milenijsko doba, zadnjih 1000 godina, jel, Božjeg dana počinka, ili sedmog dana, jel? Praktički prema ovome ovdje, ako vidimo ovu crtu broja 7, vidimo dolje, ako se spuštamo, vidite osjenjeni ovaj dio S, to zapravo predstavlja vrijeme nevolje. Tad je faktički počelo vrijeme nevolje s njegovim dolaskom. On dolazi, imamo jedan traktat isto koji baš govori o tome, mislim imamo ovdje ovoga, on zapravo najprije dolazi kako bi znači vrijeme obnove, jel? Ja nemam sad baš ovdje, ali ono dakle, gdje ima naslov da dolazi da najprije uništi, onda da sagrade, jel? Što je logično.
kad hoćeš nešto, recimo neku rekonstrukciju, napraviti nekakvo rekonstruiranje, moraš srušiti staro i na mjestu staroga se gradi novo. Jel? Tako da to je dio obnove, jel? Rušenje staroga. Jel? I tu Bert Russell kaže da onda faktički Babylon pada i počinje se raspadati, jel? Ide svom konačnom uništenju i tad počinje. Tada mi smo znači, ušli u to vrijeme nebolje. Prema, se vidite, ovaj tu broj 8, to označava 1878. godinu, tada se puno stvari, znate, počelo događati prema biblijskom proročanstvu, ikonologiji i tim paralelizmima. Tada je bio pad Babilona. Tada je Babilon odbačen, on je pao u Božjim očima i od tada počinje njegovo propadanje, jel? Sve više i više. Tako da faktički tada je počela nevolja, jel? Onda, jel? I e sad, ovo u vezi Izraela, da li možda biste mogli biblijski nekome potkrijepiti to sad da vas neko pita ovoga po čemu znamo da će Izrael biti vraćen baš u toj nevolji, kako će ta nevolja utjecati na Izrael, da će oni biti onda vraćeni u Božju naklonost. Znamo da mnogi uče da su oni zauvijek odbačeni, da oni nikad više neće biti kao nacija vraćeni natrag Božju naklonost i biti posebni Božji kanal. Mislimo na pravi Izrael bez licemirja. Nisu ni kod njih svi pravi, jel? I oni će isto proći tu Jakovljevu nevolju, u velikoj nevolji gdje će biti pročišćeni, jel? I taj element ateistički i bezbožni bit će odstranjen od njih, ostaće samo sveti ostatak. Sestra Eva? Oni će biti vraćeni na zemlju na čelu svih na koji se nalazi na nivou zemaljskih bića. Dovedeni će biti u postepeno do jedinstva u sklad sa božanskim bićem. Kako biblijski možemo dokazati da će biti vraćeni u božansku naklonost? Koji biblijski stih? Da. Imate ideju neku, brate Jadranko? Ne znam, možda ovo Djela apostolska 3.21 ili... Nije. Jer tu spominje, kaže, koga nebo mora primiti do vremena obnove svega o čemu je Bog od uvijek govorio. Dobro, neizravno, možemo reći neizravno, bi se moglo odnositi na Izrael, ali neko, znaš, ko je malo onako više, što se kaže, tvrd, on bi rekao, nemoj izmišljati, dajte meni konkretno pokaže gdje to piše. Otkrivenje 14.15. Da li se tamo spomenje Izrael? Ne. Ajde, otvorite Rimljanima 11. poglavlje, 25. i 26. redak. Znači, Rimljanima 11, 25 i 26. Sestra Eva? Ja ne bih htio, braćo, da ne znate ovu tajnu, da ne biste mislili za sebe da ste pametni, djelomično slijepilo, zadesilo je Izraele sve dok ne uđe punina pogana. I tako će se sav Izrael spasti, kao što je pisano. Doći će sa Siona izbavit i odvratiti bezbožnost od Jakova. Eto, to je to. Znači, od njih će početi ovoga, to usavršavanje, jel? To je to spašavanje od adamske osude. Naravno, oni su osuđeni i od zakona. Oni imaju dvostruku osudu na sebi, jel? I od zakona, ali i od adamske osude, jel? I naravno, oni će biti predvodnici. Od njih će početi zapravo... ta obnova, jel? E sad malo više o tome imamo, kada uđe, ovdje kaže kada, kada uđe punina pogana, vidite, a to se još uvijek nije desilo, još uvijek vidite, je djelomično slijepilo na Izraelu, što je znači da još uvijek broj od 144.000 nije popunjen. Znači vidite, još uvijek traje sakupljanje Kristove nevjeste. Još uvijek ulaze djevice na vrata.
Tako da, to je ta vite šansa što su vrata ostala još uvijek otvorena, jel, neki izlaze, neki ulaze, neki, nažalost, gube krune, drugi ih dobivaju. Jel. I pjevali smo u pjesmi, ne? Moramo sve staviti na Božji oltar. Trebamo biti spremni za to. Da. Je. Yeah. Dobro. Pa šta ima od toga lepše? Ništa. Sigurno. To je jedini smisao života zapravo. Dobro. Idemo na sljedeći odlomak. Evo, to će nam sada sestra Eva čitati. Znači ovaj drugi odlomak. 241. stranica. Njihova obnova do savršene ljudske prirode isto tako kao i sveta općenito bit će postupna zahtevajući cijelo milenijumsko doba za svoje ostvarenje. Tijekom tih 1000 godina Kristove vladavine rezultat Adamske smrti bit će potpuno progutani ili uništeni. Njegove razne faze, bolesti, bol i slabosti, isto tako i kao grob, podložit će se moći velikoj obnovitelja sve dok do kraja tog doba velika piramida iz naše karte ne bude bila dovršena. Krist X će biti glava svega velikog mnoštva anđela ljudi, odmah do oca, sljedeće po redu će biti veliko mnoštvo duhovna bića, ku i to njih i do njih anđeli, zatim prirodni Izraelce, uključujući jedino prave Izraelce na čelu zemaljskih nacija, zatim svijet čovjek duplove obnovljen do savršenstva poput poglavara ljudske rase Adama prije nego li sagriješio. Ova obnova bit će dovršena postepeno tijekom milenijskog doba vremena obnove dijela 3.21. Neki će međutim biti uništeni između ljudi. Prvo svi oni koji su odbili napredovati do savršenstva pod punim svetlom i prilikom tijekom 100 godina i kao drugo oni koji su napredovali do savršenstva, ali su se na konačnom ispitu na kraju milenija pokazali nevjernim. Takvi umjeru drugom smrću iz koje nije obećano niti uskrsnuće, niti obnova. Međutim, pruženo je jedno potpuno individualno suđenje, ali jedna otkupnina data je jednom zauvek, Krist više ne umjere. Dakle. Pitanje glasi ovako. Opišite način na koji će ova savršena piramida na našoj karti biti postupno dovršena i što će biti iskustvo svih koji neće poslušati toga proroka? Znači, kako će ta, vidite piramidu na slici ili na karti, vidite tu piramidu, jel? Kako će ona postupno, znači, biti dovršena i što će biti iskustvo onih koji neće poslušati toga proroka? To smo imali u nedjelju kad smo proučavali ili slično, pa se nadovezuje ovaj studij. Brat Jadran. Evo da probamo. Znači, ova piramida označena duplo V. Znači, gore ono malo X, to je predstavlja Krista, a ovo drugo je veliko mnoštvo. Znači, Ypsilon je duhovna bića, do njih su, do tih duhovnih bića su i anđeli. Onda sa slovom Z je Izrael, koji je obnovljen. I uključujući, kaže ovdje, jedino prave Izraelce. I sa ovo
V, duplo, kaže svijet čovječanstva. I podignut do savršenstva i života. I kako će taj proces konkretno te obnove, recimo baš što se tiče ljudske obitelji, znači pravi Izrael će biti na čelu zemaljskih nacija, jel? I kako će onda teći ta obnova njihova? Sestra Eva. Ova obnova će teći postepeno, će doći do svog savršenstva u milenijumskom dobu, vremenom obnove, to možemo vidjeti u dijelima 3.21. I to pod punim svetlom će doći. I na konačnom ispitu, na kraju milenijuma, će se pokazati nevjerni, takvi će nije obećana nijedno uskrsnuće, niti obnova. Oni će izgubiti sav njihov život, više nema povratka. Dobro. A Krist nikad neće umreti, on će zauvek vladati i ostaće sa nama, to je u Otkrivenju 29. Samo da razjasnimo nešto. To znači nakon prirodne smrti ovo sada, to se odnosi na te ljude koji ne budu tada htjeli ili zbog nečega napredovati do savršenstva, a ne u sadašnje vrijeme. Znači, znači nakon smrti njihove. Bez obzira, neki će preživjeti, bit će puno preživjelih iz velike nevolje i onih iz grobova, sve jedno. Svi će imati punu i poštenu priliku da dobiju vječni život, da budu spašeni. Najprije Izrael, a onda ostale nacije. Jel? Ali će svi imati poštenu i potpunu priliku pod punim svjetlom. Jel? Što nikad nije do sada nisu imali tu priliku, jer to i nije bilo dio Božeg plana. Zato je milenijska doba je za to, u biti. Sudnji dan je za to. A oni koji ne budu poslušni, oni umjeru sa drugom smrću. Tako je, točno. Evo, možemo pitati. Reci, Jadranko. Hoće li biti takvi? Pa najvjerojatnije da hoće, Jadranko, znaš, ima nekih ljudi koji su jako, ali gdje ovo u smislu, kad si rekao ne sada, naravno ne sada, ali sadašnji način života će uvelike odrediti, znaš, jer oni se neće promijeniti, recimo ako ne umru, sve jedno, a ako umru, uskrsnut će kakvi su bili sa istim karakterom, sa istim sklonostima, znaš, sa istim slabostima, sa istim, i ako neko recimo sad jako pokvaren, znaš, i ne želi se mijenjati i tako dalje, i onda će biti ista stvar. Dakle, ti sa svojim sadašnjim, znači, odlukama u životu si ili poboljšavaš mogućnost za spasenje u budućnosti ili ga ugrožavaš. To ovisi o tome kako sada živiš, znači, itekako ima sadašnji način života ovoga, ima utjecaja. Tako je, kako će onda biti. Jel? Iako će biti onda, naravno, neće biti loših utjecaja, bit će sve idealno. Jel? I sve će im ići u prilog, ali evo, vidite, ako otvorite recimo Izaija 65.20, ajde otvorimo to baš u vašu Bibliji, Izaija 65. poglavlje, 20. redak, evo jasno kaže da će neki, nažalost, nakon tih 100 godina umrijeti kao djeca, znači neće napredovati do zrelosti, ostaće duhovna djeca i umrijeće, bit će onda to prokletstvo ovoga, prokleti. Znači, Izaija 65.20, može brat Jadranko, evo, čitam. Neće tamo više biti odojčeta koje bi živjelo svega nekoliko dana, niti stare osobe koja ne bi proživjela sve svoje godine, bit će mlad, i onaj ko umre sa 100 godina, a griješnik će biti proklet čak i ako bude imao 100 godina. Eto vidiš, to je to, da je brat Rasel kaže da
da do 100 godina će imati priliku, jel? Ovdje kaže verzija recimo koju ja imam ovdje, jer će dijete umirati u starosti od 100 godina, jel? A kaže grešnik od 100 godina, jel, bit će proklet. Zato umire jer je proklet, znači nije iskoristio tu mogućnost, ostaje dijete, nije duhovno napredovao do zrelosti, do duhovne muževnosti, da kažem tako, i savršenstva, nije napredovao, ostaje dijete u duhovnom smislu, jel? Onda ne može ni napredovati doslovno prema savršenstvu i takav će umrijeti. I takvih će biti tijekom tog procesa suđenja. Takvih će biti, jel? Brate Jadran. Ba, recimo u sadašnjem rječniku, normalno, u sadašnjem rječniku to bi rekli budala ostaje budala. Mislim, ne znam kako drugačije izrazi se. A, da. Ali mi je jasno, u biti je jasno. E, to je bitna stvar, da. Sestra Ivan. Pa, u svakom slučaju, koliko sam ja do sve sada razumela i sad nam je bitno pokazati sve, sav napredak prema Kristu, da budemo savršeni, što savršeniji i da budemo što naklonjeniji njemu. A kad dođe onaj drugi period, njegova vladavina, onda u potpunosti moramo i ko bude neposlušan, da će biti iščupan. Tako je. Mi naravno nećemo tada biti tu na zemlji, jel? Mi ćemo tada biti ovdje gore gdje je ovaj X. Naravno se također da nećemo biti gdje je Y, to je veliko mnoštvo, ali i to je časna uloga, tako i to je, ne možemo reći, ali mi, mislim, to je Jehovino milosrđe da postoje veliko mnoštvo, ali samo je jedna nada našeg poziva, jel? I onda idemo ispod Izrael, obnovljeni Izrael, pravi Izrael, jel? Ne ovaj današnji, nego obnovljeni. I dakle, nakon njih ispod vidimo svijet čovječanstva. Jel? A onda vidite, nije to sve gotovo, ali otvorite Otkrivenje 20. poglavlje, 9. redak. Nakon milenijskog doba će biti ta treća žetva. Naime, puno će, znate, ljudi napredovati fizički. Oni će postići savršenstvo, jel? Ali u srcu neće biti promijenjeni. Sestra Eva? I uzađoše oni na prostrano polje zemlje i opkoliše tabor svitih i ljubljeni grad i siđe s neba od Boga oganj i proždrej. Eto vidite, to je na kraju milenija. Će biti buntovnika koji će se to uspjeti ne zavesti, nego navesti na pobunu. Neće ih zavesti, nego će ih navesti na pobunu, da zastrane sa puta, nažalost. Bit će i takvi. A pazite, a postići će savršenstvo. I onda to je, nažalost. Ali to je, onda ostaje samo ono što je čisto. Znači, ostaje samo ono što je čisto. I onda to što je čisto ulazi u ta doba blaženstva i sreće. Vjekovi koji dolaze, doba koja dolaze. Dobro. Možemo ići dalje na sljedeći odlomak. Ja to budem ja čitao. To imamo ovako. Drugi i treći odlomak ćemo čitati. To jest, pardon, prvi samo, da. Samo prvi odlomak. Kada gledamo na veliki plan našeg Oca za uzvišenje crkve i blagosiljanja kroz nje Izraela i svih naroda na zemlji putem obnove svega, to nas podsjeća na pjesmu Anđela. Slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. To će biti veliko dovršenje Božeg plana. Naime, da se sve ponovno sastavi u Kristu. Tko će tada moći reći da Boži plan nije uspio? Tko će tada reći da on nije okrenuo zlo na dobro i učinio da ga hvali gnjev demonski i ljudski? Dobro pitanje. Ukratko, što će biti dovršenje Jehovenog plana? Evo, kako bi se to ukratko, kako bismo to ukratko opisali? Što će biti dovršenje
velikog Jehovinog plana. Brat Jadranko. Znači, uzvišenje crkve, blagoslov sa Izraelima, i za Izraelce i za sve ljude dobre volje. Evo. Biće na zemlji mir ljudima, ne znam ja kako opisati, još mi ne ide u glavu sve te ljepote koje bi mogao reći, a nisam ih ni u životu znao izreći, pa ne znam i sad u biti. Ali uglavnom, sve dobro, sve lijepo. Točno. Evo imamo taj tekst u Bibliji, to mi je jako dobar tekst, Efežanima 1.10, da pročitamo. Znači, Efežanima 1.10. Da u provedbi punine vremena objedini u Kristu sve i ono što je na nebesima i ono što je na zemlji u njemu. Eto vidim. Znači, on će sve objedinit i onda će se stvarno ispuniti ono što je on rekao i dovršiti veliki Božji plan. Tako je. Pod kime, u kome će se ujediniti? Ko je glava? U Hristu. Da se postavi sve u Kristu. Tako je, on je glava. Pod njime će sve biti. Vidiš. S njime i crkvom zajedno. Nevjesta je zajedno s njim jedno tijelo. I to je isto zanimljivo, baš sam imao jednom kad smo proučavali ovoga, mi je brat to baš prikazao tu na karti. To imamo, inače, proročanstvo ima u Miheju. Ako otvorite Mihej, neki mi je izazov ti mali, takozvani mali proroc. Mihej 4.4. Mihej, četvrto poglavlje, četvrti redak. Ne može, brat Jadranko. Svatko će sjediti pod svojom lozom i pod svojom smokvom i nitko ih neće plašiti, jer to su riječi iz usta Gospoda nad vojskama. Da li znate ko je u Bibliji uspoređen sa trsom? Šta je rekao Isus? Ko je trs i ko su mladice? On je trs. On je trs, a mi smo mladice. Tako je. Crkva su mladice, tako je. A tko je uspoređen sa smokvom u Bibliji? Ja to znam. To je Izrael. E vidite. A tu kaže pod trsom, znači pod crkvom i pod smokvom, pod Izraelom. Dakle, novi savez će biti, onda vidite, na snazi, jel? Tako da, to je primjer, tu na karti se isto može vidjeti, da novi savez, onda ne može crkva biti pod novim savezom, nego će, vidite, svijet čovječanstva biti pod novim savezom, a ne crkva. To je se jedan dokaza, jer mi smo taj trs, jel? Smokva je Izrael, obnovljen je Izrael, jel? Naravno, s njima će najprije biti sklopljen taj savez, ali će se proširiti na cijeli svijet čovječanstva, jel? Dobro. Baš sam ja jutro zbrao smokve. Eto vidiš. I baš onda kad se to sve ispuni lepo ovdje kaže da ovdje niko onda neće moći reći da božanski plan neće se ispuniti. Jer po svemu tome sve mora da se ispuni. Tako je. Točno. Točno. Više ti točno kaže, veli, da u provedbi punine vremena. Vidiš, on ima vrijeme. Provedba, to je ta dispenzacija, jel, treća ili razdioba, jel, svijet koji dolazi. Jel. I tačno se vidi da je on zlo što je nastalo, da je okrenuo na dobro. Jel, prvo nastaje zlo, pa posle nastaje dobro. Da, to mnogi ne razumiju i kaže učinio da ga hvali gnjev demonski i ljudski.
jer je postigao to, znate, zato što čovječanstvo je kroz svih tih, znači 6000 godina do sada, u stvari učilo, kroz gnjev ljudski i demonski, učilo o, lekcije o neizmjernoj grešnosti grijeha. A to će im kasnije koristiti, kad se budu učili pravednosti, onda će im to koristiti, jer će uvijek, znate, bježat će od onoga zašto znaju da im donosi toliku jad, toliki očaj i toliku nesreću. I uvijek će birati ono što je ispravno. Zato je Jehova dozvolio zlo. Da čovječanstvo nauči tu lekciju o neizmjernoj grešnosti grijeha i koje sve posljedice to donosi. Ja? Ovoga, dobro, sad idemo na sljedeća dva odlomka, drugi i treći. E, to će nam sada čitati Jadranko. Ja? Figura piramide ne služi samo dobro svrsi ilustriranja savršenih bića, nego također sačinjava odgovor na svrhu prikazivanja jedinstva sveg stvorenja. Kad će u ispunjenju Božjega plana ono biti jedno, kad se dosegne sklad i savršenstvo svega pod vrhovništvom Krista, glave ne samo crkve koja je njegovo tijelo, nego svega i na nebu i na zemlji. Efežanima 1.10. Krist Isus bio je početak, glava, pokrovni kamen, glavni, gornji ugaoni kamen, ove veličanstvene građevine, koja je tek na početku i u skladu s čijim linijama i kutovima pokrovnog kamena mora biti izgrađen svaki kamen koji je ispod. Bez obzira koliko vrsta kamenova može biti u ovoj građevini, bez obzira koliko je mnogo različitih priroda među Božjim sinovima, zemaljskim ili nebeskim, oni svi, da bi mu zauvijek bili prihvatljivi, moraju biti oblikovani po obličju njegovoga sina. Svi oni koji će biti dio ove građevine moraju biti sudionici duha poslušnosti Bogu i ljubavi prema njemu i svim njegovim stvorenjima, tako opširno prikazano u Isusu, koja je ispunjena za, koja je ispunjenje zakona. Ljubi Gospodina Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim i ljubi bližnjega svojega kao sebe samoga. Hvala ti. Kako piramida prekrasno ilustrira jedinstvo cijelog obnovljenog stvorenja? Kako piramida to prekrasno ilustrira, to jedinstvo cjelokupnog obnovljenog stvorenja? Brati Jadranko. Pa ona je skladna građevina, skladno je sve, znači kad ne bi bilo vrha, ne bi bilo glave, što je tu kao Isus X prikazan, bilo bi okrnjeno. Ovako je sva jedna cjelina, bez obzira kako je onda poslije dole kamenje. Ali sve mora biti u jednoj cjelini, znači pod glavom toga, da bude savršeno. Ja vidite da je glava zapravo savršena, sama glava je savršena piramida. Da. Da. I onda sve ispod mora biti kakvo? Isto tako. Točno. Znači u skladu sa tim crtama i linijama, jel? Vidite, ne samo crkva koja se nadograđuje u njega tijekom evanđelskog doba, i sada evo i zadnje živo kamenje se sada priprema, još koje je ostalo na zemlji, da se ugradi, jel, u njega. Onda nakon toga vidite i Izrael će biti, jel, pa onda cijeli svijet čovječanstva. Jel. Znači svi moramo, a koja je zapravo osobina, da kažemo, ta koja je ispunjenje zakona, koja je glavna, da kažemo, karakterna crta Isusova, po kojoj bi svi trebali biti oblikovani u stvari, sva cjelokupno stvorenje. Koja je to osobina? Šta mislite? Savršenstvo. Ta osobina će karakterizirati to, biti te linije, moraju, rekli smo, sve biti po Isusovom obličju, jel? Savršenstvo. Ajde, otvorit ćemo Matej, 22. poglavlje, 37.
i 38. redak. Matej. Znači, Matej 22. poglavlje, 37. do 40. zapravo možemo čitati zajedno. Znači, Matej 22, 37. do 40. redak. Može se sve Eva čitati. 37, je li tako? Uh-huh. Isus mu odgovori, ljubi gospodina Boga svojega svim srcem svojim i svom svojom dušom i svim umom svojim. To je prva i najveća zapovjed, a druga joj je slična, ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. O tim dvijema zapovjedima visi sav zakon i proroci. Onda koja je ljubav? Ljubav. Tako je, točno. Prema kome? Prema svima, i Bogu i Isu i prema drugim ljudima. Tako je, to je to. Ovdje je citiran. To je ta crta, glavna linija po kojoj svi moraju biti, kaže, na tomu se zasniva sav zakon i proroci. To je ispunjenje zakona. Ko nema ljubavi, taj ne može ispuniti Boži zakon. Dobro, i sad ješemo malo detaljnije u nastavku kako je taj proces počeo u biti, gradnje, da kažemo, te obnove. A ta ljubav normalno mora biti i savršena, ne može biti delimična. Naravno, je cjelovita, ne manjkava. Dobro, idemo sad, znači, 243. strana, prvi i drugi odlomak, evo ovoga, to sada će nam sestra Eva, čini mi se, čitati ovom. U procesu kako Božja riječ ocrtava ovo sakupljanje svega na nebu i na zemlji pod jednu glavu, Krist Isus, glava, bio je prvi izabran, zatim crkva koja je njegovo tijelo, anđeli i druge duhovne klase sljedeće su po redu, zatim izraelski dostojnici i svijet, počevši s najvišim redosle lijet će se nastaviti sve dok svi ne budu bili dovedeni u sklad i jedinstvo. Jedna posebnost je u tome je da je taj prokušani glavni ugaoni pokrovni kamen bio postavljen prvi, bio je nazvan kamenom temeljcem, tako je pokazana činjenica da je temelj sve nade prema Bogu i pravednosti bio položen ne na zemlji nego na nebu i oni koji su izgrađeni pod njim i ujedinjeni s tim nebeskim temeljom, drže ga se poput nebeskih privlačnosti zakona i premda je ovaj red posve oprečan zemaljskoj građevini, kako je prikladno da je kamen po čijem obličju treba biti cijena građevina, treba biti prostavljena prvi i kako je ta također prikladno utvrditi da je naš temelj postavljen gore, a ne dolje i da se mi kao živo kamenje ugrađujemo u njega u vremenu, tako će to djelo napredovati tokom cijelog milenijskog doba, sve dok svako stvorenje, svake prirode na nebu i na zemlji ne bude shvatilo Boga i služili mu u skladu sa linijama savršene poslušnosti. Svemir će tada biti čist, jer u taj dan svaka duša koja ne posluša toga proroka bit će iskorijenjena iz naroda, druga smrt. Hvala ti. Onda, što je redoslijed izabiranja živog kamenja u tu slavnu građevinu i kako se ona u osnovi razlikuje od zemaljske građevine?
Znači, koji je redoslijed građenja te građevine i kako se ona razlikuje od drugih građevina? Znači, Jadranko. Evo, na ovo drugo pitanje, razlikuje se s toga što nije na zemlji kamen temeljac, kao što mi znamo, nego je kamen temeljac je na nebu. Znači, ide od uzgora prema dole. To je razlika o tome. A na prvo pitanje, taj glavni ugaoni kamen ili temeljac, ako ćemo ga tako nazvat, to što sam rekao nije na zemlji nego na nebu, to je prokušani, znači mi znamo ko je i šta, znamo da je to naša glava Krist i po njemu je sve drugo napravljeno i bit će slično njemu. Točno. I on je prvi, znači, i onda sad poslije njega ko se ugrađuje. Jel? Svi drugi. Sve drugo. Da. Ajde otvorimo prvu Petrovu poslanicu. Prva Petrova. Drugo poglavlje. Peti redak. Zapravo četvrti i peti zajedno možda. Znači, prva Petrova, 2, 4 i 5. E, može Jadranko pročitati. Dolazeći k njemu kao živom kamenu, koji su do duše ljudi odbacili, ali u Božjim očima izabran i dragocjen. I vi se kao živo kamenje ugrađujete u duhovni hram da biste bili sveto svećenstvo, kako biste prinosili duhovne žrtve ugodne Bogu kroz Isusa Krista. Može brši šesti, molim te. Jer u pismu stoji, gle, postavljam na Cionu kamen izabran, ugaoni temeljac, dragocjeni kamen. Nitko ko njega vjeruje neće se osramotiti. Da, i tu jasno piše gdje ga postavlja, kaže na Sionu, a mi znamo u Bibliji Sion to označava nebo, to je nebeski dio. Imate recimo u Otkrivenju, Ivan vidi u viziji, kaže na gori Sion Isusa i kao janje i 144.000 na gori Sion. To je nebo, to je nebeski dio. A tu jasno piše, kaže, evo postavljam na Sionu, znači na nebu, glavni kamen ugaon, interesantno, jel? A mi se ugrađujemo u njega, jel? To je taj pokrovni kamen. I mi se onda ugrađujemo, jel, u njega. I onda ta ugradnja, nakon nas će svi drugi biti, jel, ugrađivani, jel, što smo čuli, jel, tokom cijelog milenijskog doba, jel. Čak i anđeli su tu, oni, vidite, to možda niste znali, nisam to znao prije, ne, ali neki isto anđeli, su suđeni anđelima, jel, i isto tako neki su se vjerojatno pokajali i bit će vraćeni u obitelj svetih anđela, jel, i oni će biti isto, znači, jer tamo vidite, imate recimo u Kološanima piše ovoga, u Kološanima 1, 20, kaže i po njemu pomiriti sa sobom sve, ostvarivši po njemu mir krvlju njegova križa, bilo ono na zemlji ili ono na nebu. A kog na nebu ima za pomiriti? Samo mogu biti anđeli, jel, koji su se pobunili. Znači, neki anđeli će biti pomireni, bit će vraćeni, znači, u obitelj svetih anđela, jel. I tako dalje. I sve će biti, vidite, onda ujedinjeno, jel, u njemu. Kaže, hvalit će Boga stvorenja svake prirode i na nebu i na zemlji, jel, nevjerovatno, jel. Tako će, vidite, taj cijeli plan biti doveden ka svom slavnom dovršenju, jel. Kako fascinantno, jel. Zato kažem jedan traktat, kaže, nemoj suditi arhitekta po nedovršenom dijelu. Bog ima plan, jel da? Dobro, i još mi je evo ostao ovaj zadnji dio, pa da zaključimo ovu 12. studiju, tabernakul u pustinji, to je zadnji ujedno i odlomak, jel? Kaže ovako, ista pouka pokazana u karti vjekova,
Ovdje je naučavana u ovoj božanski uređenoj predslici, a čije ćemo pouke kasnije detaljnije razmotriti. Stavili smo je pored kako bi se različiti nivoi i koraci ka svetinji nad svetinjama mogli uredno zapaziti i cijeniti kao učenje istih koraka koje smo već detaljno razmotrili. Izvan dvorišta tabernakula nalazi se cijeli svijet u grijehu, na iskvarenom nivou R. Ulazeći kroz vrata u dvorište, mi postajemo vjernici ili opravdani na nivou N. Oni koji idu naprijed prema posvećenju ulaze kroz zavjesu tabernakula i ulazeći nivo M postaju svećenici. Ojačani su kruhom predstavljanja, prosvjetljeni svjećnjakom i osposobljeni da ponude prihvatljiv kad Bogu kroz Isusa Krista na zlatnom žrtveniku. Na koncu, kroz prvo uskrsnuće, oni ulaze u savršeno duhovno stanje ili svetinju nad svetinjama, nivo L. I tada su pridruženi Isusu u kraljevskoj slavi nivo K. I to vidite nevjerovatno, to možete vidjeti evo na slici, to je tu, vidite, smo stavili, kaže, transfer sa strane, pored karte, jel? Dakle, onda ukratko pokažete sklad tabernakula u pustoši sa kartom vjekova. Evo, kako biste ukratko opisali sklad učenja tabernakula sa učenjem karte vjekova? Ono se sve slaže. Znači, tabor, ovo što je izvan šatora, izvan tabernakuma, iznad svetišta tabernakuma. Znači, izvan, ne iznad. Izvan svetišta. Tako je, šta je? Nalazi se cijeli svijet u grijehu i iskvarenosti, to je nivo R. Tako je, bravo. Onda idemo na... Ulazeći kroz ta vrata. Gdje ulazimo onda? Tu, kroz ova vrata. Da? Ulazimo u... Ulazimo u dvorište. Šta to predstavlja? To su vjernici ili opravdani na nivou N, koji ulaze kroz ta vrata. Dalje. Oni koji idu napred prema posvećenju ulaze kroz zavjesu, kroz ovu zavjesu ovdje. To je tabernakum. I ulaze u nivo M. Tako je. To je taj nivo M. Ovde. Duhom začeti postaju tako. Da. I tu, vidite na slici, ojačani, vidite, tu imate sa desne strane stol kruhova predstavljanja, znači ojačani. Evo, to je taj. Na Bibliju, da, 12 pogača, 6 po redu, svaka, bilo u dva niza po 6. To je kao 6-6, to je 66 knjiga Biblije. Znači, to je duhovna hrana. Onda sa lijeve strane vidite svjećak, to je prosvjetljenje. I onda smo osposobljeni da, vidite, prinosimo taj kad Bogu kroz Isusa Krista, jel, na tom zlatnom tu žrtveniku. Jel. I onda, ako sve dobro prođe, a trebalo bi... I da budemo prihvatljivi u tom slučaju Bogu kroz Isusa Krista. Da. Kud ćemo onda ostati tu stalno, u toj svetinji, ili kud sad dalje trebamo ići? Na zlatnom žrtveniku. Prinosimo kad, dobro. Našu hvale. Hvalimo Boga riječima i dijelima, naravno. I dakle, ako budemo vjerni, ima... Onda ulazimo u savršeno duhovno stanje. Znači, ulazimo kroz drugu zavjesu. To je predstavlja smrt tijela, jel? I da, tako je, ulazimo na nivo L, savršenstva duhovnih bića, jel? Ovo tu, ovdje. To je nivo L, jel? To je svetinja nad svetinjama. I naravno pridružujemo se Isusu na nivou K, znači što je savršenstvo, što je taj nivo slave službe, jel? Kao
svećenika, kraljeva, sudaca zajedno s njim. Jel? Kraljevska slava, jel? Nivoka. Da. I evo, tako smo došli do kraja 12. studije, bilo je jako zanimljivo. Evo, ko bi nam htio pročitati na kraju ovu pjesmu, Blagoslovljena nada, može brat Jadran. Još malo i zemaljska, i zemaljske će bitke biti gotove. Još malo i njene će suze biti obrisane. Još malo i moć će Jehovina okrenuti ovu tamu u milenijski dan. Još malo i boljke koje okružuju ljude pripadat će uspomenama iz prošlosti. Još malo i ljubav koja ih je jednom otkupila promijenit će njihovo plakanje u pjesmu zahvale. Još malo i sve je bliže i bliže, svjetlo svanuća tog slavnoga dana. Hvalite Boga, svjetlo satima postaje sve jače, svjetli sve jasnije dok ne bude potpuni dan. Da, baš prekrasna pjesma. Evo. Ana, blagoslovljena nada. Dobro, evo, baš mi je drago da smo uspjeli doći do kraja 12. poglavlja 12. studije. Iduće tu ćemo nastaviti sa 13. Biće jako zanimljiva. Vidite i sami kraljevstva ovoga svijeta. Biće jako zanimljivo proučavanje koje je pred nama. Ovoga. Da li nam može kakvih pitanja evo iz nečega što smo danas ovdje spomenuli, da možda nešto nije bilo jasno ili nešto tako Boga sebi? Ja kažem da to treba sesti i samo još jedno 3-4 puta proučiti. Da. Zato čitamo iznova, evo, i proučavamo uvijek. Da. Dobro, evo sad ćemo na kraju onda imati jednu lijepu pjesmu, prekrasnu stvarno pjesmu, Tko će doći na tu rijeku, i onda evo će sestra Eva uputiti zaključnu molitvu. Tko će doći na tu rijeku? Hoće doći na tu rijeku, kraj nje zborje anđela, kao kristal bistra teče ispred Božjeg prijestolja. Sresti ćemo se na rijeci, prekrasnoj živoj nebeskoj rijeci, svetit će se sam na rijeci ispred Božjeg prijestolja. Tamo na obali rijeke mi ćemo se sastati, odati slaveći Boga, krasan dan će to biti. Sresti ćemo se na rijeci, prekrasnoj živoj nebeskoj rijeci. Sveti će se sastati na rijeci, ispred Božjeg prijestolja. Ispred te kristalne rijeke, teret naš će nestati. Novu odjeću i krunu tada ćemo primiti. Sresti ćemo se na rijeci, prekrasnoj živoj nebeskoj rijeci. Sveti će se sastati na rijeci, ispred Božjeg prijestolja. Uskoro na divnoj rijeci naš put će završiti. Uskoro ćemo u sreći blažen mir uživati.
Sresnit ćemo se na rijeci, prekrasnoj živoj nebeskoj rijeci. Sveti će se sastati na rijeci, ispred Božjeg prijestolja. Amen. Evo sad će nam se sestra Eva onda pomoliti. Oče naš dragi, zahvaljujemo ti se na ovom lepom današnjem predavanju što smo saznali o tvom božanskom planu koji treba da se izvrši i koji je u vidu da je pri kraju. Oče, pomozi nam da to razumemo i da shvatimo, jer je tu još malo vremena preostalo i podari nam snage da možemo da se nosimo sa tim teškoćama i da to usadimo sve u ova naša srca što smo proučavali. Pomozi nam da budemo hrabri i izdržljivi i svima braćama celog sveta da budemo zajedno, da se družimo zajedno, da se držimo za ruke, da se ne pustimo, da izdržimo do kraja. I dragi Oče, budi uz nas u ovim teškim vremenima i oko se u ove reči molitve za usliši ih preko našega dragoga Krista, našeg ženika Isusa Hrista. Amen. Amen. Hvala.